Dobro, dečki, ja pozdravljam sve ovdje prisutne, posebno ova dva gospodina načelnika. Čestitava na položenom ispitu i zvanju vatrogasaca. Mislim da ćemo biti u svakom pogledu uspješni ukoliko se nešto desi. Imali smo već i krštenje prvi puta gdje smo vatru, rekao neki, ugasili u rekordnom roku po sat. Znači, ovo smo pozvali u jedan svečani čin, gdje ćete vi dobiti ove diplome za položeni ispit ovog vatrogastva. Znači da ste vi sad vatrogasci koji ćete služiti ovom narodu, koji znači u županiji okolici bude trebalo ići, intervencije. Sada, da mi ne dužimo, na kraju ću dati riječ načelniku, a onda ću dati gospodinu Šoši Kolanović. Načelnik se imaš ti. Mogu, dignut ću se ipak ovo svečani čin. Izuzetno sam sretan da smo došli do tog trenutka i da ste evo prva desetina ili malo više ima položene ispite za vatrogasce. Tokom ovih godina imali smo pozitivnih kritika i od strane gospodina Kolanovića i gospodina Šoše da se ovo desi, evo konačno se desilo i zahvaljujući naravno njihovoj pomoći. Mislim da je dužnost i profesija vatrogasca izuzetno odgovorna i da strašno doprinosi razvoju zajednice i očuvanju zajednice. To smo mi vidjeli pogotovo u Hrvatskoj, jer je Hrvatska, najbolje to znaju oni kao profesionalci, Hrvatska je izuzetno osjetljiva područje na požare. Imali smo i neke nesretnih situacija gdje su ljudi gubili živote i mislim da se to je profesiji, bez obzira što je ovo dobro ovog vatrogasno društvo, treba pristupiti radnje ozbiljno prema profesionalno. Ispred općine mogu reći da ćete imati uvijek našu potporu, i u materijalnom i financijskom smislu, i u organizacijskom smislu, i kako se mi možemo osloniti na vas, tako ćete se vi moći osloniti na nas. I mislim da će ta suradnja dobrovoljnog vatrogasnog društva VIR sa županijskom vatrogasnom zajednicom, sa javnom vatrogasnom postrojbom, koju je nova prilika i gospodinu Kolanoviću i Šoši zahvaljujem, gdje su cijeli niz godina oni dolazili na intervenciju, uvijek gasili požare i čuvali nas od te prirodne počasti. Eto, zahvaljujem njima, a čestitam vama na položenom ispitu za vatrogasce. Evo, gospodo i dragi moji vatrogasci, pozdravljam sa skupa, naravno načelnika i predsjednika ovdje također. Čestitam vam na ovom položenom ispitu, čestitam vam i na nekidašnjem vatrenom krštenju, kako je rekao vaš predsjednik, kad su moji jesti, kaže, DVD vir izišli, a onda moji operacija pita, kako isto DVD vir? Dakle, sad postoji DVD vir i njega namjerno nisam stavio u operativni plan, dok ljudi nisu položili ovaj ispit, naravno da ne mogu da i računati na njih. Dakle, vi ste vaš posao odradili, bez obzira što niste još ni diplome imali, ali ja se nadam da će uz pomoć u prvom redu načelnika općine, koji je pokazao razumijevanje posebno u zadnje vrijeme, da će ovaj DVD saživiti i imati, ispuniti sva očekivanja stanovnika Vira, ali i brojnih turista. Jer vi sami znate da na to ne govorim, da Vir ljeti ima i do 50.000 stanovnika i da je potrebno imati vatrozaštitu. Načelnik općine je svoj dio posla obavijan, jer Ustavom Republike Hrvatske članak 135 kaže da je vatrozaštita na jedinici lokalne samouprave. Isto tako i Zakon o vatrozaštitu članak 3 kaže da je gradonačelnik, odnosno načelnik općine dužan skrbiti o vatrozaštiti. On je svoj dio odradio sa djedina vana, ovaj drugi dio da u suradnji s njime, da se educirate. Još ovaj dio koji je potreban, mislim da trebate imati po procjenu 20 vatrogasaca, da se i taj dio odradi, a onda predsjedniče i zapovjedniče, vodite računa o najprije o svojim ljudima. Ne može čovjek napraviti intervenciju ako nije najprije vodio računa kako će se, koliko je obučen, kad dođe na intervenciju da se njemu nešto ne dogodi. Prvo treba čuvati sebe da bi mogao spasiti drugoga. Nemojte slati u vatru organizirano onoga ko nije punoljetan, onoga ko nema liječnički pregled, onoga ko nema diplomu da je položio za vatrogastvo i onoga koji nije adekvatno obučen. Za sve drugo, za svaku drugu situaciju, nažalost u ovom društvu niko neće pitati što ste spasili, nego ako se nešto dogodi, onda se zapovjednika proziva i poziva kao da je, ja kažem, naš Slavica, kao da je ratni zločinac, nema čovjek koji je gasio i spašavao toliko ljudi. Tako da o tome vodite računa, da sačuvate najprije sebe,
da organizirano koga pozovete, taj mora imati. Ako se neko uključi kao građanin, svaki građanin ima pravo i dužnost da brani i svoju kuću i susjedne kuće i susjedna imovinu, ali organizirano samo ono što ima ove četiri stvari. Punoljetan liječnički pregled, oprema i odora i da je završio za vatrogastva. Ja vam želim puno uspjeha, što manje posla, a više ovakvog druženja. Živim. Yeah. Orliću, Veljko.
Sebastijan Bajić. Lave, Jančić. Hvala. Fabiću, Darko. Tomislav Čepić. Jeste vas dva braća? Po bratu, jel? Da, može sad. Po babi. Po babi, jel? Po braću sve. Što misliš da u kući sad ovdje vidi plavio? Vidi plavio kuću u kojoj sam mlad. Josip Žepin. Čestitam.